Nogometaši Cibalije pobjednici su 16. memorijalnog turnira Čepinski branitelj odigranog ovog vikenda u Čepinu. Nakon što su prvog dana minimalnom pobjedom protiv kombiniranog sastava Osijeka ušli u finale turnira, nebesko-plavi su pogocima Kerića i Joršolića u finalnom susretu bili bolji od domaćina Čepina. U utakmici za treće mjesto, pomlađena momčad Osijeka, rezultatom 3-0 pobjedila je Zrinski iz Jurjevca. Uz Osijek, Vinkovci će od 7. do 13. kolovoza biti domaćin jednog od kvalifikacijskih turnira za žensku nogometnu ligu prvaka. Osječanke prvu utakmicu igraju u utorak na gradskom vrtu protiv makedonskih prvakinja Dragon. Nakon te utakmice Osječankama preostaju još dvije utakmice, protiv Sportinga i Avalcenca. Sve tri utakmice Osječanke će igrati na svom stadionu, dok će se u gradu na Bosutu igrati susret između Sportinga i Dragona.